Puno ljudi zove, šalju pomoć i u hrani i u odjeći i nešto materijala. Bolje je. Nisam mislila da će ljudi tako reagirati na našu situaciju. 2 kilometra dalje od kuće u kojoj trenutačno žive, majstori već rade na uređenju njihova nova doma. Nakon priloga u dnevniku Nove TV, vlasnik kuće odlučio je u trajno vlasništvo obitelji Taras Kosovec pokloniti kuću. Ajmo, gdje su kuglice? Pod izgovorom da moramo snimiti kićenje bora na drugoj lokaciji, odveli smo ih zapravo do njihova nova doma. Što bi zapravo vi htjeli najviše za Božić? Biti u vlastitoj kući ili tako. U vlastitom domu. Mi smo pripremili jedno malo iznenađenje. Majstori rade. Ova obitelj, odlučili smo vam ovu kuću dati u trajno vlasništvo. Hvala puno i vama i vaše cijeloj obitelji. Hvala. Kakav će ovo biti Božić? Predivan. Hvala vam puno. U Stamburaše kićenje bora u novom domu moglo je početi. Savršeno mi je, ne znam. Osjećam se, ne znam, kako doma. Kako ti se sviđa ovdje u tvojem novom domu? Super. No na kući je potrebno još zamijeniti stolariju i dio krovišta, a potrebna je i perilica za rublje i peć. Puno mi je srce, vjerujte mi, što sam mogao pomoći obitelji Taras Kosovac. I volio bi da se i drugi uključuju, da pomognu da se ta priča završi. Napravit ću mojim curama sobe, da imaju svaka svoju. Evo, puno hvala svima od srca.